U današnjim vijestima pogledajte. Jelačić bal nakon 14 godina prvi put u Novim Dvorima i u humanitarne svrhe za pomoć maloj Maši. Plemićka mladež prvi put će zaplesati svoj tradicionalni bal ispred Jelačićeva dvorca. Za sve postoji prvi put, pa je tako 14. bal i humanitarnog karaktera za pomoć našoj sugrađanki Maši Lučić. Manifestaciji su se priključile udruga Sretna misao i aerobik klub Tik Tak, a sva prikupljena sredstva namijenjena su isključivo za liječenje male Maše. Darivat ćemo Mašu, a svi oni koji daruju dobit će i poklončiće zahvale. Moći će se provesti kočijom u stilu 19. stoljeća, znači imanjem bana Josipa Jelačića i udruga likovnih umjetnika, njihova izložba, minijatura u vršilnici, isto tako je izuzetno vrijedna za pogledati. Moramo spomenuti, Sretna misao nas vodi u potragu za blagom, odnosno ne nas, nego djecu i mlade, a Plemićka mladež organizira jednu čajanku sa graficama. Podsjećamo, Maša boluje od rijetke bolesti Arnold-Chiarijeva sindroma i kralježnica joj pritišće mozak. Mašina svakodnevnica su epileptični napadaj i umor, ne može govoriti i vidio je oslabljen. Jedini spas je operacija u Chicagu za koju je potrebno 1 milijun kuna. Velmožne dame i gospodo, izuzetna čast bi nam bila da nam se 8.6., dakle ovu subotu, pridružite ovdje u Novim Dvorima Zaprešić. Umjetnička udruga Plemićka mladež, ban Josip Jelačić i grofica Sofija družit će se s vama. Pridružuje nam se još dvije zaprešićke udruge i naravno Jelačić bal posvećujemo maloj Maši, zaprešićkoj princezi koja nas treba da se kupimo što više sredstava i zaželimo joj dobar i sretan ishod njenog putovanja ka zdravlju. U slučaju kiše cijeli događaj bit će prebačen za sljedeći vikend. 5. lipnja u Gradskoj knjižnici Ante Kovačić s početkom u 18 sati održat će se svečanost povodom predstavljanja infoprojekta Wiki 23, znamenite ličnosti Zaprešićkog kraja. 5. lipnja u Kupljenovu kod Pilane s početkom u 18.30 vatrogasna zajednica grada Zaprešića održat će javnu vatrogasnu vježbu. 7. lipnja u Pučkom otvorenom učilištu s početkom u 16 sati održat će se svečanost vrtića Maslačak povodom ispraćaja predškolaraca u školu i humanitarne akcije za našu Mašu pod nazivom Malo dijete, veliko srce. 7. lipnja slavi se blagdan Presvetog srca Isusova i dan mjesnog odbora Pojatno procesijom kod Raspela, nakon čega će se održati sveta misa u kapelici s početkom u 17.30. Svečana sjednica počinje u 19 sati u društvenom domu, poslije koje motoklub Ban organizira motosusret na igralištu nogometnog kluba Kroacija Pojatno. 7. lipnja Visoka škola za poslovanje i upravljanje s pravom javnosti Baltazar Adam Krčelić obilježava dan škole s početkom u 17 sati. 7. lipnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19 sati nastupit će Dora Šimunić na klaviru u sklopu Zaprešićke revije đaka i studenata glazbe. 8. lipnja na trgu Ivana Pavla II. S početkom u 9 sati održat će se prvo biciklističko natjecanje osnovnih škola grada Zaprešića. 8. lipnja s početkom u 10 sati održava se Dan otvorenih vrata Visoke škole za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčelić. 8. lipnja u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 16 sati održava se koncert polaznika tečaja gitare. 8. lipnja u Novim Dvorima s početkom u 19 sati umjetnička udruga Plemićka mladež održava Jelačić bal. 8. lipnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19.30 održava se koncert u sklopu Zaprešićkog glazbenog salona. 8. lipnja u crkvi Svetog Ivana Krstitelja s početkom u 20 sati održat će se koncert zbora mladih Stijene povodom 20. obljetnice. 9. lipnja na terenu golf centra Novi Dvori održava se dječji golf kup Ban Jelačić. 9. lipnja u Pučkom otvorenom učilištu s početkom u 16 sati možete pogledati izložbu radova djece dječjeg doma Laduć, nakon čega slijedi premijera kazališne predstave Basne su slasne inkluzivno kazališta Zaprešić.